Ćao, zovem se Vladana Perlić, imam 24 godine, živim u Banjoj Luci i pišem poeziju i prozu. Dobitnica sam nagrade Novica Tadić za ovu godinu, što znači da će mi, najverovatnije čim prođe ova situacija sa koronavirusom, biti objavljena knjiga, prva knjiga poezije pod nazivom Kucanje na vrata kule. Za vas sam pripremila dvije pjesme iz spomenutog rukopisa. Moji roditelji. Moji roditelji su se podmladili. Sada nose pelene i guguču. Krhki su kao dojenčad. Vozim ih po ljekarima da prime bocu. Viču mi, mama, mama, na što se ja srdim pa kažem, ko je koga ovdje rodio? Od njihovog plača ne sklapam oka noćima. Iš 9 mjeseci, kaže doktor. Plašim se njihovog rođenja. Druga pjesma koju ću vam pročitati je Nestvarne djevojčice. Bila jednom jedna kula. U kuli biblioteka. To je bilo njihovo mjesto. Usred biblioteke stoje žena i djevojčica. Djevojčica kaže ženi. To nije bila ljubav kakvu sam željela. To nije bila ljubav kakvu si željela. Ali je ipak bila ljubav. Žena se okrene publici i kaže: moja djevojčica se pokvarila. Možete li mi dati drugu djevojčicu? Neku koju ću moći objašnjavati život? Ubrzo su došli radnici iz odjeljenja za djevojčice i zamijenili djevojčicu novijom djevojčicom. Izvinjavamo se zbog neugodnosti, gospođo. Nadamo se da se ova nova neće kvariti kao prošla. Žena se učtivo zahvali radnicima i svima im ostavi bakšiša. Bila je oduševljena svojom novom djevojčicom, koja je bila krotka kao janje i nije joj protivriječila, čak ni kad bi joj dugo govorila u imperativu. Najviše od svega joj se sviđalo to što joj ova nova, za razliku od prethodne djevojčice, ni po čemu nije sličila. Lijepo je bilo lijepoj ženi u lijepoj kuli, osim na one dane kad bi je uznemiravao zemljotres. Nije zemljotres, nego pokvarena djevojčica čelom lupa o vrata kule. Ovo je dio kada treba da kažem ko je moj omiljeni pjesnik. Dakle, moj omiljeni mladi pjesnik. Moj omiljeni mladi pjesnik je Srđan Sekulić, rođen 1993. godine u Prištini i vjerovatno i najuspješniji mladi autor, srpski autor barem. Prošle godine mu je izdavačka kuća Bajbuk iz Sarajeva objavila prvu knjigu poezije Kavalo vijek. Iz te knjige ću vam pročitati jednu njegovu pjesmu koja je po meni jedna od najboljih pjesama koja obrađuje temu izbjeglištva. Kiše. Ovakve su kiše padale i ovako je nebo tamno bilo onda kada sam sa majkom, sestrom i bratom došao u Vojvodinu. Bilo je leto, kao i sada što je. Bili smo izbeglice i večna voda sapirala nam je obraze i lice. A meni se činilo da sam na kraju neke litice, na koncu ravnice. Ovakve su kiše padale, kao i sada što padaju. I setim se oca kako nas prati i stoji nasred ulice, ispred naše kuće koju zanavek napuštamo i odlazimo iz Kosovske, a dolazimo u Vojvođanske ravnice, tu na kraju litice, mi izbeglice. Moja omiljena pjesnikinja ili pjesnik uopšte je Marija Čudina, jugoslovenska i hrvatska pjesnikinja, rođena 1937. godine u Lici, studirala u Zagrebu, dala se za srpskog slikara Šejku i proživjela ostatak života u Beogradu. Pjesma koju ću vam pročitati nema naslova i ne znam iz koje knjige. Uopšte, malo toga se zna o Mariji Čudini. O njoj sada izgleda mogu da govore samo pjesme. Baš se veselim što ćemo moja starija sestra i ja rano umrijeti.
i što ćemo iza sebe ostaviti plavo nebo i žive dječake. I što nitko neće znati plakati crno baršunasto, jer tako plače samo veliko more. Veselim se i zato što će svećenici i prijatelji imati puno posla dok pošalju za nama u nebo sve naše snove i sve pse. Veselim se što će poslije nas i dalje biti toplih ljudi i velikih očiju i velikih usta do zvijezda. Eto, to je to. Nadam se da ste uživali. Obratite pažnju na linkove u opisu i do nekog sljedećeg čitanja. Ćao!